I dobio sam tu informaciju neposredno prije ove konferencije za medije, očito. Mi, koliko znam službeno, još to povlačenje iz samog natječaja nije zaprimljeno. Moram reći da mi je žao. Žao mi je iz perspektive grada Zagreba, jer je Pučko otvoreno učilište gradska ustanova, jedna od 340 ustanova. I svakako kada netko koji je ponudio 16.000 eura mjesečno zakupa se povuče u odnosu na drugu ponudu koja je više nego dvostruko manje, odnosno 7.000 eura manje, onda mi itekako treba biti žao kao gradu Zagrebu, predstavniku grada koji je osnivač te ustanova. S druge strane, još mi je više žao ako su, jer razlog tog povlačenja su različiti pritisci koji su se događali, pa ja bih čak rekao i hajka kroz medije, zadnjih tjedana, jer to nije dobro. To nije dobro za sve druge natječaje od kojih mi kao gradska uprava nećemo odustati. Znači, mi svi znamo kako se upravljalo ovim gradom desetljećima, kako su se dodjeljivale i kućice na adventu, i poslovni prostori, i parkirna mjesta, i pa isto tako i klubovi. Ali to je policija kraj. Znači, gradska skupština je donala odluku o tome da sve ustanove i gradska uprava mora ići na natječaj kad daje u zakup svoje prostore, i insistirali smo na tome ovdje. Nije dobro da u situaciji gdje je na natječaju bilo jasno ko dan da je set ponudio ne malo veću ponudu, nego više nego dvostruko veću ponudu. Da po svim pravilima natječaja njima treba ići prostor, da se onda diže medijska hajka do razine, da sam ja tri puta na konferenciji za medije. Znači, u tri navrata mora objašnjavati i komentirati taj natječaj. Je li to dobro za grad Zagreb? Ali, ponovit ću još jednom, i to mislim da je užasno bitno da ljudi shvate. Znači, jedan i drugi ponuditelj bi imali istu vrstu programa. To nije bio faktor. Ono što je bio uvjet je da jedan i drugi ponuditelj, ili kogod bi se još i javio, moraju imati program u tom prostoru koji je 80% programa, mora biti elektronika, rock ili jazz. Razlika je jedino u cijeni. I onda se ponudi tako veća ponuda i onda se to ide u nekakve optužbe na namještene natječaje koje su potpuno smiješne. Namještene natječaje se ne radi tako da se dvostruko veća da ponuda, nego tako da se da ja ne mogu veća ponuda. Tako se to radilo prije. Toga više nema u ovoj gradskoj upravi. Tako da, iz te perspektive, naravno da mi je žao, mislim da je to loša poruka i mislim da bi se sad svi trebali malo zapitati šta to sad znači za budući natječaje, ako će se ovako komentirati svaki natječaj za zakup poslovnog prostora u gradu Zagrebu.